Za predsjednika opštinskog odbora pokreta Uspješna Srpska u Gradišci izabran je Ljubo Subotić, bivši odbornik u lokalnoj skupštini opštine koji je prethodno rukovodio strankom Radom za boljitak. Kako sam vidio, imam finu viziju, finu perspektivu za ovu našu mladu stranku koja ja sam ubjeđen da će sigurno u budućnosti zaživiti u mnogim krajima Republike Srpske, a u Gradišci ja garantujem sigurno. Nisam nikad bio da ja nekome nalazim mane, da nekoga kritikujem, svoj posao radim, svoju brigu vodim i borim se da unaprijedim svoje domaćinstvo. Tako sam sad rješio sa doktorom Maksimovićem da pravo u uspješnu stranku sprovedemo kako je Bog rekao. Ovo je inače šesta izborna jedinica u koju pokret Uspješna Srpska ulazi. Naravno, u narednom periodu, kao što sam i obećao, do nove godine ući ćemo u 7 izbornih jedinica. Sasvim je izvjesno da pokret Uspješna Srpska će biti spreman za naredne izbore, da će našim biračima ponuditi nešto novo, da će ponuditi određene alternative i siguran sam već sada da ćemo postići dobar uspjeh na sljedećim izborima, što svakako naš narod će prepoznati. Predsjednik Uspješne Srpske Zlatko Maksimović naveo je da veliki broj ljudi na osnivačkoj skupštini u Gradišci dokazuje da ovaj pokret ima dobru perspektivu i da će imati važnu ulogu u političkom životu Gradiške opštine.